kojim sam izabran za novog trenera Viteza. Biću kratak, reću da ću učiniti sve što, svoje znanje i svoje ambicije ću uključiti u to da Vitez pokuša napraviti puno bolji rezultat nego što ima sada. Mislim da je to jedna potentna ekipa koja ima na dispoziciji jednu dobru grupu igrača. Mislim da trenutno gdje se nalaze to nije pravo stanje stvari. Vitez je momčad koja može puno bolje. Evo ja jedva čekam u ponedjeljak trening da prvi put sa momčad izađe na trening, da se spremimo za utakmicu u srijedu protiv Sarajeva, isto tako i za utakmicu protiv Travnika koja nam je možda i bitnija nego od ove prve utakmice u kupu. Naravno, nema puno vremena za upoznavanje, ovo što sam danas vidio još jednom ću ponoviti, daje mi do znanja da sam došao u jednu ekipu u kojoj mogu napraviti dobre stvari. Mislim da Bosna i Hercegovina, pošto se plasirala prvi put na jedno veliko natjecanje, daje meni isto jednu dodatnu ambiciju, jedan izazov da pokušam napraviti najbolji rezultat što je moguće. Evo, znači uprava kluba Vitez se odlučila za svodna Antu Mišu. Nadamo se da će isti ostvariti naš zacrtani cilj, to je opstanak Premijer ligi i da ćemo produžiti suradnju. Isto želim dobrodošlicu u naš klub i što bolji i čvršći rad. I želimo također da još dugo kod nas bude.